Univerzitet Par jedan je privatni studij u gradu Rijeci na sjevernom Jadranu. Djelujemo od 2007. godine s ciljem da promičemo dualno obrazovanje iz područja menadžmenta. To danas radimo kroz naših 5 studijskih programa: biznis menadžmenta, menadžmenta u gastronomiji i restoraterstvu, financijskog menadžmenta, menadžmenta malih i srednjih poduzeća te sportskog menadžmenta. Projekt Sportske akademije uspjeli smo približiti obrazovanje vrhunskim sportašima i kao takvi bili prepoznati od strane Europske komisije. Danas s ponosom kažemo da smo jedan od fakulteta koji ima najviše olimpijskih i svjetskih medalja. Kako bi u svom radu uvijek bili prvi, inovativni i pružili jedan drugi oblik obrazovanja, morali smo naravno raditi i na našim liderskim i poduzetničkim vještinama. Nastojimo isto tako kroz naše događanja, kroz naše evente promicati upravo ove dvije teme. Jedan od događanja na koje smo ponosni je Par Leadership International konferencija koju već 11. godinu za redom organiziramo u gradu Opatiji. Projekti vezani za poticanje poduzetničkog mišljenja, razmišljanja kao i učenja su Par poduzetnički kamp i event pod nazivom Žene bez pardona. Žene bez pardona nastao je kao jedna posljedica cijelog niza nagrada koje sam osobno dobila kao poduzetnica, želeći upravo kroz taj event i kroz fond stipendija za narednu generaciju poduzetnica pružiti mogućnost nekim novim generacijama. Kao što sam rekla, radeći na svom projektu Para, naravno da sam morala razvijati svoje poduzetničke i liderske vještine i najsretnija sam kada ih upravo njih i svoje iskustvo i znanje mogu prenijeti na naše studente. Cijeli ovaj projekt Para ne bi uspio bez mog tima, kao ni suradnje i podrške mojih najbližih, mojih dragih ljudi oko mene koji su od početka vjerovali u mene.